Pri samom kraju godine podvlači se crta i stvari se rezimiraju te uspoređuju s prethodnom. Isto vrijedi i za stanje sigurnosti za koje se može reći kako je uz manje promjene na razini 2014. Što nije loše, iako je kaznenih djela ipak više. Vidljivo je dakle da u ovih 11 mjeseci se bilježi porast ukupnog broja kaznenih djela za negdje oko 1,8%. Opći kriminalitet je u porastu za oko 6,6%. Tu je za istaći da su i krađe i teške krađe u porastu, teške krađe za 13,2%, a krađe za 12,6%. Pozitivno je za istaći da je broj kaznenih djela razbojništva u padu za 37,5%, odnosno prošle godine u 11 mjeseci bilo je 16 takvih kaznenih djela, ove godine 10. Ukupni broj prekršaja veći je za 0,9% u odnosu na lani, no raščlanjivanjem je vidljivo kako je smanjen broj onih protiv javnog reda i mira kao i nekih drugih. I to posebice težeg oblika javnog reda i mira, odnosno koji se vodi po člankom 6 drsko ponašanje za 31%, dok su tuče, svađe i vike približno jednake, odnosno pad je za 0,6%. Ostali prekršaji iz javnog reda i mira su u padu za 15%. Kada govorimo o prometu, ukupan broj nesreća smanjen je za 1%, no istodobno izgubljen je ljudski život više, što nikako ne može biti dobro. Teško ozlijeđene osobe u prometnim nesrećama je u padu za 21,2%, što je također pozitivno, dok su lakše ozlijeđene osobe u porastu za 20,3%. Broj utvrđenih prekršaja u prometu je veći za 12,4%, a broj prometnih nesreća pod utjecajem alkohola je u padu za 2,1%. Što se granice tiče, promet putnika povećan je za 12%, a povećan je broj nezakonitih prelazaka državne granice, što ipak nije povezano uz migrante.